A mi ćemo sada do Šibenika gdje nas čeka Marko Jelić, župan Šibensko-kninski, bivši kninski gradonačelnik. Dobar dan, dobrodošli gospodine Jelić. Dobar dan vama i naravno svim gledateljima vaše cijenjene televizije. Evo, kaže kolegica Iva Pulić-Ego u ovom javljanju kako se živi u Kninu, pitala je i građane o tome iz vaše perspektive kakav je život u Šibensko-kninskoj županiji pa i onda i u samom gradu Kninu. Pa gledajte, ja govorim s aspekta župana i s aspekta građanina grada Knina jer sam od tamo i tamo i živim. Ja osjećam da situacija ide na bolje. Mi imamo svojih nekakvih, ne bih rekao, problema, više izazova koje moramo još savladati. Jedan je, evo, građani su sami rekli da osjećaju da je situacija dobra i da se poboljšava. To je ono što smo nastojali napraviti u proteklih 4 godine. Kad sam bio ja na čelu grada, a moji su zamjenici nastavili tu priču, jer sad su oni na čelu grada ovih zadnjih godinu 2 mjeseca i čini mi se da se taj osjećaj pozitivnosti života u biti širi, a to je dobro, jer kad ljudi osjećaju nekakvu apatiju, nemoć, kad smatraju da ne mogu utjecati na svijet oko sebe, tada i odlaze. Polako se vraćaju naši sugrađani iz zapadnih zemalja, naravno tome je pridonijela i ova kriza, prvo COVID, a zatim i ovaj rat u Ukrajini. I mislim da u Kninu, a i u Šibensko-kninskoj županiji, koju kažem da je najljepša županija u Hrvatskoj, a samim tim i na svijetu, jer Hrvatska je najljepša zemlja na svijetu, mislim da ima dobrih perspektiva i dobrih uvjeta za formiranje života, obitelji i svoje budućnosti općenito. Nezastavno je pitanje ovih dana, osjećate li se vi zaboravljenima tijekom ostatka godine, osim u ovaj jedan dan ili par dana oko Oluje kad se svi sliju zapravo u Knin i Šibensko-kninsku županiju, s obzirom i na to da ste drukčija politička opcija u odnosu na onu koja vlada na nacionalnoj razini, imali tu suradnje i vaša županija i grad Knin dobivaju li ono što trebaju dobivati od strane države? Gledajte, nije ni Knin, ni Šibensko-kninska županija nisu zaboravljani ni u druge dane u godini. Naravno, mi sami moramo izboriti nekakve svoje pozicije da bismo mogli napredovati i da bi bili vidljivi u ovim drugim danima. Suradnja s vladom je u načelu vrlo korektna. Moram reći da, naravno, kad ste izvan ovih političkih struja, kao što i ja i uprava grada Knina jesmo, jer nismo stranački, imate određene, a ne toliko jednostavne pristupe sustavu, ali ako uspješno uspijete obrazložiti i to na nekav način prezentirati, oni projekti koji su bitni prolaze. Malo se više trudimo od kolega koji su u strankama, ali dobro, to je valjda tako normalno. S druge strane, stvarno nikome ne dugujemo ništa, ne ovisimo nikome, pa to je neka cijena slobode. A evo, imali smo na našem hrvatskom tlu Dubrovačku republiku koja na svom stijegu ima Libertas, pa evo, nekako mi je to važnije od malo više muke koju moram posvetiti ja i gradonačelnik i svi ostali nezavisne kolege da bi došli do nekakvih benefita, a tiču se europskih novaca ili europskih fondova i državnih financiranja. Kad ste već spomenuli slobodu, onda malo ajmo o tome. Na današnji dan prije 27 godina je počela ta operacija. Gdje ste bili, što ste radili, kako ste se osjećali kad je stigla vijest da je vaš grad oslobođen i da ćete se moći vratiti kuće? Pa moram reći da je to bilo jedno razdoblje gdje ja sam tad bio u Zadru, moja obitelj je bila u Zadru, vi znate da je Zadar možda jedan od gradova u Hrvatskoj, ako nije i najviše stradao, jer svaki dan je bio bombardiran i to sa tisućama projektila. Ginuli su nam susjedi, ginuli su nam prijatelji, rođaci, oštećivane su nam objekti i jednostavno kad se to dogodilo, mi smo znali unaprijed jer se shvatilo da se priprema. Mi smo znali da će doći do Oluje
i kad se zbila, ali nismo očekivali tako brzo zauzimanje ili vraćanje, radije ću to reći tako, od teritorija pod hrvatsku kontrolu, i svi smo plakali, evo, to je najjednostavnije tako reći. Evo. Dobro, i onda kad ste se vratili kući, kad su stečeni uvjeti da ponovno dođete u svoj dom i da započnete iznova? Pa mi smo već bili, moj otac je bio drugi dan već tamo, on je bio pripadnik MUP-a, ja sam imao ta 19 godina, bio sam na studiju. Ja sam bio 8.8. u Kninu. A mi smo se vratili kao obitelj, to jest moji roditelji su već tijekom rujna živjeli u Kninu, povremeno u Zadru, a onda su se već, ja mislim, 96. početkom 96. potpuno preselili nazad, jer su se trebali steći uvjeti, osnovni uvjeti infrastrukture i svega ostalog. Ja sam to vrijeme provodio u Zagrebu jer sam studirao u Zagrebu, ali evo, mi stvarno osjećamo kao obitelj, oba dvije moje sestre, otac mi je nažalost preminuo, majka, baka, svi žive u Kninu, evo, cijelo vrijeme, jer mi stvarno osjećamo Kninjanima i jesmo Kninjani, naši preci su Kninjani, ali i svi oni koji su doselili u Knin iz raznih dijelova Hrvatske, iz dijelova Srbije, to jest iz Vojvodine, iz dijelova Kosova, zatim Bosne i Hercegovine, otkud ih je i najviše se doselilo, i mogu vam reći da svi osjećaju Knin kao svoj grad i tamo se osjećaju, možda je Knin jedna od multikulturalnih sredina u Hrvatskoj, kad pogledate ukupni sastav stanovništva, ima stvarno različitih, ali svi osjećaju i dišu taj grad. Dobro, spomenemo se onih koji su odselili. Više puta ste i kao kninski gradonačelnik pozvali Srbe koji su otišli u Oluji da se vrate svojim domovima. U kojoj mjeri se to dogodilo? Pa gledajte, ljudi su formirali svoje živote negdje drugdje, pogotovo oni koji su u Sjedinjenim Američkim Državama, Kanadi, Australiji i tako negdje gdje su otišli daleko, malo je vjerojatno očekivati, osim ovih povremenih ljetnih ili prigodnih dolazaka koji traju često i po više mjeseci, jer ljudi vole provoditi u svojoj domovini, u svom prostoru vrijeme, određeni dio mladih ljudi se je vratio ili razmišlja o povratku, ali gledajte, taj cijeli sustav je već uzeo svoju nekako danak na način da su ljudi formirali živote negdje drugdje, i sad je to vrlo teško jer imate djecu, idu u školu, zatim kasnije dobijete unuke, sve što se događa, i onda je malo teže se odvojiti od obitelji, a obično ljudi poimaju da je dom tamo gdje je i obitelj, što je i normalno. Ja. A kakav je suživot s ljudima koji su ovdje ostali ili su cijelo vrijeme tu ili su kasnije došli? Pitam to zbog ovih svih stvari kojima smo svjedočili prošlih godina, u prvom redu i odlaska potpredsjednika vlade, tada Borisa Miloševića u Knin na proslavu Oluje, pa i potpredsjednika Medvede u Grubore iste te godine, da bismo sada dvije godine kasnije zapravo opet došli na isto, dakle niko nigdje ne ide. Jel tu ostvaren onda napredak ili smo na statusu quo ili idemo unatrag? Ma nije, gledajte, ako gledate sa aspekta normalnog građanina koji živi negdje, mi nemamo suživot, mi imamo život, mi živimo zajedno na tom prostoru, tu nema nikakvih problema. Ja mislim da nema potrebe od ovoga stvarati i kakve dodatne tenzije, jer ih nema praktički. Ono, da li će netko doći, neće doći, to će on izabrati. Pa vjerojatno dobar dio hrvatskih političara također neće doći. Ljeto je, ne znam, a ovdje imate još nekakve druge političke aspekte o kojima treba razgovarati, ali u biti vrata su otvorena, svatko tko želi, on će doći. Nikakvih međunacionalnih ili bilo kakvih drugih netrpeljivosti u Kninu i na području Knina i ovih okolnih općina nema između Hrvata, Srba, bilo koga koje je tamo, tako da ljudi žive normalno, i ja mislim da je to jedino i stvarno ono istinski bitno. Da li će netko od političara doći ili neće, to je njemu na
odabir, ako žele doći, ako ne žele, neće, da li mogu doći, i to je pitanje. Ja znam da zamjenik gradonačelnika iz reda nacionalne manjine je redovito, dok sam ja bio gradonačelnik, s nama nazočio i na polaganjima vijenaca i na obilježavanju i na svemu. Jednako tako i mi iz grada Knina, iz županije, idemo na sve ona mjesta gdje su stradali civili i obilježavamo ih, srpski civili. Tako da to je ona nekakva kršćanska, kulturna, građanska, ispravna politika, i to ljudi osjećaju. Kad dođete recimo na večer petog na koncert koji je povodom Oluje, tamo ćete vidjeti puno naših sugrađana srpske nacionalnosti koji također s nama obilježavaju. Ono što je važno reći, da Oluja nije pobjeda nad srpskim narodom, nego nad jednom lošom zločinačkom politikom koja je zavila puno ljudi. Prvo Hrvata, Bošnjaka, pa kasnije naravno i Srba u crno, i napravila je veliko zlo. I na taj način je Oluja zaustavila tu priču i tu spiralu zla, i samim tim smo svi oslobođeni toga. Ja mislim da to ljudi polako shvaćaju. Dobro, ajmo malo na ove dnevno-političke stvari. Zašto uvijek oko obljetnice Oluje to izađe na vidjelo? Zašto se politizira sama proslava? Mislim tu na ove prijepore koji budu oko prijema na tvrđavi. Evo, opet ove godine se isto dogodilo. Vidimo, bojkotiraju ministri prijam predsjednika Republike. Ma mislim da to stvarno nije potrebno. Jučer sam isto jednoj medijskoj kući rekao, pošto poznam sve te ljude i znam da oni stvarno svi vole Hrvatsku. Ja ne vidim razloga da radimo ovakav nered. Mi često u Hrvatskoj od dobrih stvari radimo negativne stvari. Tako što sami sebe nabacamo po onoj bijeloj košulji i slavljeničkoj, nabacamo blatom, i onda izgledamo umrljani i uprljani samim tim. Ovo stvarno nije potrebno. Mislim, politika je u biti puno kompromisa. I kad se s nekim i ne slažete i niste u nekakvom istom kolosijeku, mislim da se može sjesti i razgovarati, a kad se radi o nacionalnim stvarima, tada to postaje relevantno i treba raditi zajedno, činiti neke zajedničke aktivnosti koje su na ponos svima, i na taj način slati jednu poruku zajedništva i prema van, ali prije svega našem građanstvu, nama koji živimo ovdje, da oko bitnih stvari nema razgovora, da smo tu uvijek zajedno. A kako to učiniti, gospodine Jelić, kad smo mi završili jučer evo na daskama nekakvim na Kninskoj tvrđavi? Vi ste bili kninski gradonačelnik, sudjelovali ste u organizaciji, ali toga bilo prije i poslije? O čemu se radi zapravo? Ma gledajte, te daske, ja sam to jučer rekao, te daske su vam u biti, imate jedan zaštićen, jer sve na tvrđavi vam je zaštićeno, to je jedan odvodni žljeb koji odvodi slivne vode sa tvrđave i ide točno preko sredine onog platoa prvo kad ulazite na tvrđavu, i jednostavno da ljudi ne bi stajali u žljebu, te daske su postavljene. Ne znam uopće otkuda je došla konstatacija da se radi o crvenom tepihu. Uopće mi nije jasno da bilo tko ko je došao tamo mogao je vidjeti ovo što ja govorim. To je zdrava logika, ali mi volimo afere, i nama da napravite Pelješki most, povežete državu nakon 300 godina tako jednim velebnim projektom koji smo 300 godina čekali, i onda o tome pričamo dva dana, a o ovim daskama koje veze s vezom nemaju, niti su uopće imale sa onim što je u biti započeta tema, pričat će sljedeći 5 dana. Tako da mi stvarno ne volimo sebe, čini mi se, i ne volimo biti čisti, mi volimo biti prljavi. Dobro, ajmo završiti onda u ljepšem tonu. Koja je vaša poruka građanima vaše županije uoči Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, pa i onda i političarima koji će sutra držati govore tamo, ne samo stanovnicima vaše županije, nego cijeloj Hrvatskoj? Pa vi znadete, a i znaju naši sugrađani u županiji, znaju, ali evo za sve građane Hrvatske i one ostale koji gledaju vašu cijenjenu televiziju, ova županija je izvor Hrvatskog kraljevstva, kneževina,
izvor je hrvatskog nacionalnog bića i samim tim ovdje je rat počeo, ovaj domovinski, tu je i završio. Ono što tražim i molim moje sugrađane, ali i sve ostale koji će u dobroj namjeri doći k nama, da poštuju to dostojanstvo i žrtvu ljudi koji su nam omogućili slobodu. Pozivam sve da dođu i obilježe sutrašnji dan, također da oni koji mogu da dođu u posjet gradu Kninu, Kninskoj tvrđavi i da se kasnije u večernjim satima ostane i zabave na onom manje formalnom dijelu koji je u organizaciji grada kroz koncerte, vatromet i sve ostalo. Eto, nadam se da će tako i biti kako ste poželjeli. Gospodine Jelić, hvala vam lijepa što ste bili gost N1 studija uživo. Hvala vama i još jedan put svim građanima čestitam Dan domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja i Dan pobjede.